Draga braćo i sestre i dragi prijatelji, dobrodošli svi na našu današnju biblijsku propovijed. Ovo je zapravo nastavak naše serije proučavanja Biblije sa naslovom Stvoriteljev veličanstveni naum. I došli smo do 15. dijela ove serije i u tom 15. dijelu ćemo govoriti o Božjem svetom duhu. Dakle, tema jeste Božji sveti duh. Ja se iskreno nadam da ste vi pogledali sve prethodne dijelove ove serije proučavanja sa, dakle, naslovom Božji, to jest Stvoriteljev veličanstveni plan, na našem YouTube kanalu i također na Facebook profilu. Ako niste, onda možda neke stvari koje ćemo danas spominjati vam neće biti toliko jasne. Zato vas pozivam da, ako to još niste učinili, da pogledate slobodno prethodne dijelove ove zaista zanimljive serije proučavanja Biblije. Ponavljam, naslov je znači Stvoriteljev veličanstveni plan. Jer zapravo svaki se dio nadograđuje na onaj prethodni. I iz tog razloga, evo, potičem vas, znači, da pogledate ove prethodne dijelove, ako to još niste učinili. Ako jeste, onda će vam sigurno i ovaj 15. dio biti sasvim logična nadogradnja na ono prethodno. Također vas molim, kao i uvijek, da uzmete vaše Biblije, jer Biblija je naš jedini priručnik, evo, sa kojim se, dakle, služimo. Neka Biblija, evo, i, dakle, danas u ovom našem proučavanju bude otvorena knjiga. Spomenuo sam, dakle, ovaj 15. dio. Mi smo u prethodnim dijelovima ove posebne serije proučavanja zapazili kako su Božja moćna djela bila otkrivena u stvaranju, znači u prirodi oko nas, dakle, gdje god pogledamo, gdje god se osvrnemo, u prekrasnu prirodu, biljni, životinski svijet, nas, ljude. Dakle, u svemu tome možemo vidjeti Božja čudesna djela. Također smo u našem dosadašnjem proučavanju razmatrali biblijsko svjedočanstvo što se tiče Božje namjere u stvaranju čovjeka. Dakle, zašto je Bog stvorio čovjeka? To je to vječito pitanje, jel? Tko smo, zašto smo, kamo idemo. Jel? Dakle, sve smo to razmatrali. Mi smo utvrdili da iako je čovjek prekršio božanski zakon i iako je bio osuđen na smrt, da je stvoriteljeva zamisao ta da vrati čovjeka u život ovdje na zemlji, i onda ako bude bio poslušan, on će moći živjeti na njoj zauvijek u savršenstvu. Mi smo utvrdili da je onda u, dakle, realizaciji te zamisli stvoriteljeve, Isus bio podignut iz mrtvih i uzvišen u besmrtnost, znači na božanski nivo postojanja, i da je njegovim vjernim sljedbenicima obećano to isto uzvišenje, znači da budu sa Isusom i da vladaju sa njim upravo u tu svrhu, znači u tu svrhu obnove čovječanstva, vraćanja čovječanstva u savršeni ljudski život. Treba priznati da izvršenje takve veličanstvene zamisli zahtjeva iskazivanje ogromne moći. Moći koja je naprosto van sposobnosti našeg ljudskog uma da ju shvatimo. I vidite, upravo na tu svemoguću silu se u Bibliji ukazuje kao na duh ili sveti duh Božji. Na duh Božji se u Bibliji ukazuje na stotine puta.
u Novom Zavjetu obično nalazimo taj izraz Sveti Duh. U Starom Zavjetu Duh je preveden, ta riječ, jel, sa hebrejske riječi ruah, koju profesor Strong definira kao vjetar. Ista riječ je mnogo puta prevedena i sa dah. U Novom Zavjetu riječ duh je prevedena sa grčke riječi pneuma i prema profesoru Strongu znači dah ili strujanje zraka. Međutim, nemojmo zaključiti, dragi prijatelji, da je Sveti Duh Boži samo vjetar ili strujanje zraka. Drevni hebrejski i grčki jezici ne sadrže specifične riječi za sve. I to je posebno bila istina kada se radi o izražavanju misli u odnosu na Boga i na njegova moćna djela. Međutim, kroz upotrebu mnogih riječi koje sadržavaju specifična značenja, onda to poprima ili, dakle, dobiva jedno dodatno značenje. Jel? Tako ruah na hebrejskom jeziku i pneuma na grčkom jeziku, zbog, dakle, svoje prvotne primjene na nevidljivu moć vjetra, su počele značiti, odnosno odnositi se na bilo koju nevidljivu silu ili moć i, dakle, bile su korištene da opišu nevidljivu Božju moć. Šire govoreći, stoga Sveti Duh Boži ili Duh Boži je znači nevidljiva Božja moć, Božja sila s kojom on ostvaruje sve svoje dobre namjere. To je, dakle, ta svemoguća sila, dakle, kojoj se niko i ništa ne može suprotstaviti i koja zapravo omogućuje stvoritelju da ostvaruje sve ono što je u skladu sa njegovom voljom. Jehova objavljuje ovako, evo ako me pratite u Izaiji, 46. poglavlju 11. retku, dakle Izaija 46. poglavlje 11. redak, on tu kaže: da, ja sam to izgovorio, ja ću i ostvariti. Ja sam to naumio, ja ću to izvršiti. Stvoritelj također potvrđuje ovdje u Izaiji u 55. poglavlju u 11. retku, znači Izaija 55.11. On kaže u vezi svoje riječi koja izlazi iz njegovih usta, kaže: neće se k meni vratiti prazna, zapazite, nego će izvršiti ono što se meni svidjelo i uspjeti u onome zbog čega sam je poslao. Duh ili sila Božja je očitovana, rekli smo, u svem njegovom stvarstvu, u svemu onome što je on stvorio. Znači vidimo manifestaciju te njegove ogromne sile ili moći. Naime, Duh Boži bio je taj koji je preobrazio ovaj planet na kojem mi sada živimo iz te jedne prazne, bezlične mase u prekrasnu zemlju kakva je sada, učinivši ju u stanju da podržava sve različite oblike života. I u tom dijelu preobrazbe Boži duh je čak postavio granice moćnim oceanima,
Tako da je vidite prema Jobu, ako otvorite Job 38. poglavlje 11. redak, stvoritelj može onda reći Job 38.11. Dovde ćeš dolaziti, znači za moćne oceane, dovde ćeš dolaziti, no dalje ne. Ovdje će se zaustavljati tvoji ponositi valovi. Dovde, dalje ne. Božja moć je bila ta koja je, dakle, izvela iz zemlje travu i biljke. Također, njegov duh je bio taj koji je prema prvoj Mojsijevoj. Evo ako otvorimo prvu Mojsijevoj ili knjigu Poslanka, prvo poglavlje, izrekao to što piše u retku 20. Znači, prva Mojsijeva 1.20. kaže, neka vodama provrve stvorenja koja se miču i žive. Boži duh je bio taj koji je ispunio njegovu riječ izrečenu u 24. redku. Kaže, neka zemlja iznese živa stvorenja, svako prema vrsti svojoj. Božja moć bila je ta koja je djelovala u stvaranju čovjeka prema prvoj Mojsijevoj 1.27. Boži duh koji je upravljao za nas tajnim procesima koji su poznati jedino njemu, omogućio je da sav život na zemlji se razmnožava prema svojoj vrsti. Salomon je ovako napisao, ako otvorite Propovjednik 11. poglavlje, 5. redak, dakle Propovjednik 11. poglavlje, 5. redak. Kao što ne znaš kakav je put duha, ni kako rastu kosti u utrobi trudnice, tako ni ne poznaješ dijela Boga koji sve stvara. Salomon je, vidite, bio, to vjerujem velika većina od vas zna, najmudriji od svih ljudi svoga vremena. Ali vidite, on je priznao svoj nedostatak razumijevanja načina na koji Boži duh djeluje. I znanstvenici našeg vremena danas su također ograničeni u svojoj spoznaji glede djelovanja Božeg duha, baš kao što je bio i Salomon. Mi ne možemo razumjeti djelovanja božanske moći. Mi se možemo jedino, dragi prijatelji, čuditi onome što ona ostvaruje. Poput vjetra, ona, ta moć je uistinu nevidljiva sila. Evo, možda jedan primjer toga vam je gravitacija. Gravitacija je jedna od manifestacija božanske sile. Definicija gravitacije je da je to sila koja prolazi kroz prostor bez vidljivih tragova. Kako se manifestira gravitacija? Ako smo, evo, malo prije smo baš bili u Jobu, vratimo se opet na knjigu o Jobu. U Jobu 26. poglavlju, 7. retku, nalazimo, evo, jednu znanstvenu činjenicu. Biblija, iako nije znanstveni priručnik, ali sadrži znanstveno potvrđene činjenice. Job 26. poglavlje, 7. redak, piše jasno da on vješa zemlju niošto, vidite. To je gravitacija. Tu je opisana gravitacija. On kaže zemlju vješa niošto. Ali, znate, zemlja je samo jedna malena sićušna, da kažem tako, točkica u Božijem velikom svemiru. Razmislite samo o bezbrojnim nebeskim tijelima, od koja sva, slično tome, su, kako ovdje piše, obješena niošto. No ipak, ta se tijela kreću u svojim orbitama koje su osmišljene za njih. Znači, ona su na svom mjestu,
upravo zbog tog zakona gravitacije. Razmislite o Božjoj moći koja je sadržana u našem suncu. I također kako, dakle, jednim kontroliranim procesom to isto sunce opskrbljuje našu zemlju sa svjetlom i toplinom. I to u točno, dakle, određenoj količini i omjeru koji je neophodan za održavanje života na njoj. Nama imamo jedan podatak da, zapazite ovo, ja isto to nisam znao, baš sam se zapanio kad sam pripremao ovu propovijed, da nam sunce u jednoj sekundi, pazite ovo, da nam sunce u jednoj sekundi daje toliko mnogo energije koju je čovjek koristio sa svim svojim, dakle, izumima od kad je na zemlji. Ne možete vjerovati. U jednoj sekundi toliko energije koliko je čovjek sa svim svojim izumima upotrijebio, evo, od svog postojanja na zemlji pa do sada. Nevjerovatno. U jednoj sekundi. Koja je to moć? I čak vidite i također moć ili energija koju čovjek koristi je naravno ona koja ima svoje porijeklo od Boga. Čovjek ne može proizvesti energiju izuzev korištenja onoga što je Bog stvorio. Je li tako? Recimo, čovjek proizvodi energiju, imate danas recimo termoelektrane, je li tako? Kako čovjek proizvodi energiju kroz termoelektrane? On koristi što? Ono što je Bog već stvorio, to je voda. I on onda kroz, dakle, korištenje vode proizvodi energiju s kojom onda napaja neki grad sa električnom strujom. Dakle, nije čovjek taj koji proizvodi električnu energiju, nego on koristi, dakle, stvari koje je Bog stvorio da bi proizveo energiju. Čovjek je, vidite, također sada otkrio ogromnu energiju u naše vrijeme, jel, koja se nalazi u jednom sićušnom, koja je, da kažemo, zaključana, ajde da se tako izrazim, zaključena u jednom atomu. Kolika moć u jednom atomu. A zamislite si onda, pokušajte si zamisliti onda, recimo, broj atoma u svem Božjem ogromnom stvarstvu. Ako jedan atom ima toliku moć, recimo kad se dogodi, dakle, razbijanje atoma, to vam je atomska eksplozija, koja se energija oslobađa. Samo, znači, razbijanjem jednog atoma, koliko se energija razbija. A zamislite si koliko, znači, atoma ima u svemu Božjem ogromnom stvarstvu. Koja je to moć, koja je to energija? To je naprosto van našeg shvaćanja. Mi ne možemo to naprosto pojmiti. Kolika je to moć? Jel? Vidite, ali nam to ide ipak donekle onda pomaže da dokučimo onda, jel, realistično, jel, da tu Božju svemoguću silu, jel. Vidite, upravo je jednostavna stvar ta što je stvoritelj, znači, imao i ima takvu neograničenu moć, bila ta koju on upotrijebio da pripremi zemlju za ljudsko obitavanje na njoj. Šta je to bilo za njega, jel? Stvoriti planetu Zemlju, jednu malu sićušnu točku u tom ogromnom svemiru, jel? Apsolutno ništa. Duh Boži je životodajna sila. Životodajna sila. U knjizi Postanka u 6. poglavlju ili 1. Mojsijevoj 6.17 Ruah je preveden sa dah u izrazu dah života. Mi stoga možemo reći da je duh Boži koji se, znači, pokretao, kako neki prevodi kažu, ili lebdio nad vodama, u stvari bio duh života. Potvrđujući to, evo, ako ste ostali na knjizi o Jobu, otvorimo Job 12. poglavlje 10. redak,
tu čitamo, što se tiče stvoritelja, znači Job 12.10. Gledaj šta kaže tu. U ruci je njegovoj, znači Božjoj, stvoriteljevoj, duša ili život svakoga bića i kaže dah, to je taj ruah, dah svakog čovjeka. I vidite, upravo je tu misao Pavao izrazio u svojoj propovjedi na Marsovom brdu, kada je rekao, što se tiče Boga u dijelima 17.28, kaže, kroz njega se mičemo, postojimo i jesmo. Boži duh je moć koja, dakle, oživljava jedino Bog može stvoriti drvo, napisao jedan pjesnik, i to naglašava činjenicu da, naravno, da nije bilo Božjeg duha, ne bi bilo niti drveća, niti cvijeća, niti trave, niti plodova, niti povrća. Vidite, znanstvenici mogu spojiti sve elemente koje nalazimo u vlati trave, ali oni ne mogu učiniti tu njihovu vlat živom. U svojoj propovjedi Atenjanima Pavao je rekao da Bog nije daleko ni od koga od nas, prema dijelima 17.27. I stvarno, Boži duh je očitovan posvuda oko nas, u ljepoti i mirisu cvijeća, u njegovim punim ljubavim pripremama i također u prekrasnim pejzažima koje naprosto su atrakcija našim očima sa svojom ljepotom, dakle, a formirani naravno miješanjem mirijada, raznolikosti, dakle, živog i neživog. Kada je Pavao nastojao pronaći ilustraciju ili primjer kršćanske aktivnosti u propovjedanju evanđelja, on je to usporedio sa sijanjem i zalijevanjem, ali je prema 1. Korinčanima 3.7 on objasnio da je Bog taj koji daje da raste. Zaista, koliko bi isprazno bilo djelo jednog poljoprivrednika u sijanju sjemena u proljeće, ako Bog ne bi dao da to sjeme raste. I vidite, neki poljoprivrednici shvaćaju kada vide te malene sićušne biljke kako se polako pojavljuju, niču iz zemlje i tako, puštaju svoje lišće, da u stvari jeste Božja sila ta koja znači djeluje da da taj rast, da prouzroči taj rast, ali dakle drugi opet to ne shvaćaju. Stvarno, koliko mnogo više svaka manifestacija života s kojom smo okruženi bi značila svakoga, za svakome, svakoga od nas, ako bismo samo, dragi prijatelji, imali na umu da ono što vidimo nije samo kemijski proces, nije samo slučajnost slijepe prirode, nego da je to djelovanje Božjeg duha. Neki pogrešno govore o Božjoj sveprisutnosti. Evo, znam neke prijatelje koji u to vjeruju, znači u Božju sveprisutnost, što znači da je on prisutan posvuda u isto vrijeme. Naravno, oni koji u to vjeruju, oni zapravo smatraju da Bog nije osoba, da stvoritelj nije osoba koja ima dakle, jedno svoje određeno mjesto prebivanja. Međutim, Božji duh, njegova moć, ona jeste ta koja je svugdje prisutna. To je istina. Ne postoji, naime, situacija u cijelom svemiru, a nad kojom, znači,
Božja moć nema potpunu kontrolu, ili ako se bi se nešto recimo dogodilo ili pojavilo, da on odmah ne bi mogao djelovati. Jel? David je ovako to opisao u 139. psalmu, znači 139. psalam od 6. do 10. stiha. Znači 139. psalam od 6. do 10. stiha kaže: takva spoznaja odveć mi je čudesna, visoka je, ne mogu je doseći. Kuda ću otići od duha tvoga, vidite? Ili kuda ću pobjeći od nazočnosti tvoje? Ako uzađem na nebo, ti si ondje. Ako svoju postelju načinim u paklu, gle, ti si ondje. Ako uzmem krila zorina i nastanim se kod krajnjih dijelova mora, i ondje će me tvoja ruka voditi, tvoja će me desnica držati. Ovdje vidite, David izražava svoje pouzdanje da čak, vidite, i u smrti, odnosno kako smo ovdje čitali, u paklu, on ne bi bio van dosega božanske moći. Kako neobično, kako je neobično ova zapravo psalmistova izjava? On kaže: ako svoju postelju načinim u paklu. Ovo bi stvarno bilo neobično ako bi pakao bio mjesto vatre i mučenja, jel tako? Kako bi onda David mogao ovako nešto reći? Hajde, razmislite malo vi koji vjerujete da je pakao mjesto vatre i muke. Evo ovdje jasno piše. David kaže: ako svoju postelju načinim u paklu, gle, ti si ondje. U stvari, kada mi prihvatimo, vidite, biblijsku činjenicu da je pakao u stvari stanje mrtvih, taj izraz poprima odmah bogatije značenje. Jel? To je samo jednostavno Davidov pjesnički način potvrđivanja njegovog vjerovanja u obećanja Božja da će vratiti mrtve u život. To znači, znači da će Božji duh doseći, znači, do mrtvih, jel, i probuditi ih u život, vratiti ih u život. I to je bilo potvrđeno, naravno, sa uskrsnućem Isusa Krista iz mrtvih kroz očevu svemoguću silu. Bog, znači, nije ostavio Isusovu dušu, njegovo biće u paklu, odnosno stanju mrtvih, prema psalmu 16. 10. stih, Djela apostolska, 2. poglavlje, 27., 28. i 32. redak, i poslanica Efežanima, 1. poglavlje, 19. i 20. redak. Dalji način na koji Bog koristi svoju moć da ostvari svoje namjere je kroz utjecaj kojeg njegove misli imaju u životima ili na živote onih koje on poziva u svoju službu, u izvršenju njegovog plana, posebno tijekom ove sadašnje ere. Mi svi, ja vjerujem, priznajemo moć misli, jel tako? Slažemo se svi da misli imaju ogromnu moć. Život svakoga od nas upravljan je mislima, bilo našim vlastitim mislima ili onima drugih kojima mi dopuštamo da utječu na nas. Ali kako Bog prenosi svoje misli, svoj um nama? Kako on onda sa svojim, znači, mislima utječe na živote onih u ovom dobu koji, znači, su se predali da mu služe? Pa kroz njegovu pisanu riječ, kroz Sveto pismo ili Bibliju. Bog je počeo pripremu svoje pisane riječi kroz drevne proroke koji su pisali i govorili kako su bili vođeni Svetim Duhom ili silom Božjom, prema 2. Petrovoj 1.21. Djelovanje Svetog Duha na umove proroka koji su zapisali
Stari zavjet, bilo je čudesno. Naime, sami pisci su jedino nejasno razumjeli značenje onoga što su pisali. Petar, ako otvorite 1. Petrovu 1.12, kaže ovako, 1. Petrova 1.12. Objašnjava da je njima, znači tim prorocima, bilo otkriveno. Znači, 1. Petrova 1.12 kaže da nisu sebi, nego nama posluživali ono što su vam sada objavili oni koji su vam navijestili evanđelje po Duhu Svetome poslanom s neba, a u što i anđeli žele zaviriti. Mi ne možemo razumjeti kako je bilo prouzročeno da ti proroci zapišu Božje misli. Biblija jednostavno objašnjava da je to bilo posredstvom Božjeg Svetog Duha. Sa tom spoznajom mi možemo reći da su zapravo starozavjetna pisma produkt ili dijelo Svetog Duha. Božje misli koje su zabilježene u Starom Zavjetu treba čitati. Njegov narod, dakle, treba da čitate riječi te Božje misli koje su zabilježene tu i razmišljati o njima. Ali gledajte, niko ne može razumjeti stvaran značaj tih zabilježenih Božjih misli sve dok ne dođe za to određeno vrijeme. I tada, ne samo da treba doći točno određeno vrijeme za to, nego i tada potpuno značenje treba biti čudesno otkriveno. Što onda opet nam sad dalje skreće pažnju na jedno daljnje ostvarenje Svetog Duha. O čemu se radi? Čudesno otkrivanje značenja starozavjetnih poruka počelo je sa Isusom. Nema sumnje da je kroz Isusovo djetinjstvo njegova majka Marija njemu mnogo puta sigurno govorila, pričala o okolnostima u povezanosti s njegovim rođenjem. Dakle, da Josip nije bio njegov otac, da je on bio začet sa Svetim Duhom. I to je, vidite, trebalo ostaviti utisak na Isusa. Jel? Činjenica da je on bio na zemlji iz jednog posebnog razloga, da je pred njim bila jedna posebna misija. I prema tome on je bio željan da nauči, da sazna koja je to bila misija, kakav je to bio poseban zadatak koji je ležao pred njim. I mi ga sada onda nalazimo u hramu, kada je imao 12 godina, kako raspravlja sa tadašnjim učiteljima zakona, ili nazovimo ih našim današnjim rječnikom teolozima zakona, i kako im postavlja pitanja. I on je najvjerojatnije naučio od njih da pod zakonom za njega ne bi bilo ispravno da uđe u bilo koju svećeničku službu za Boga, sve dok ne bude bio star 30 godina. Prema tekstu iz Luke 2. poglavlje, reci 42-49 i 4. Mojsijeva, 4. poglavlje, 2. i 3. redak tamo stoji, dakle, da treba imati 30 godina da bi mogao ući u svećeničku službu. I on se toga vratio onda u Nazaret i bio je podložan svoje majci i svom počimu, sve znači dok nije došlo to određeno vrijeme. I kada je Isus imao, znači, 30 godina, on je odmah otišao Ivanu Krstitelju na Jordan i, dakle, ponudio mu se da ga ovaj krsti. I tada se je, dakle, dogodilo to predivno čudo. Sveti Duh je došao na njega.
Izvještaj navodi ovako, ovako otvorite zajedno sa mnom Luka, treće poglavlje, 22. redak. Dakle, Luka, treće poglavlje, 22. redak, kaže: te se na njega spustio Duh Sveti u tjelesnom obličju, poput goluba. I došao je glas s neba, govoreći: ti si sin, ti si moj ljubljeni sin, u tebi sam potpuno zadovoljan. U stvarnosti, naravno, Sveti Duh nije bio u obliku goluba. Sveti Duh je, kao što smo to već vidjeli, sveta sila Božja. I ovdje je, znači, prisutnost te sile bila manifestirana Ivanu u obličju goluba koji silazi na gospodara. Tjelesno obličje goluba bilo je samo izvanjska demonstracija, posebice za Ivana, u korist Ivana Krstitelja, jel, koja mu je onda omogućila da on da svjedočanstvo o onome što se je dogodilo. U Mateju treće poglavlje, 16. redak, znači Matej treće poglavlje, 16. redak, mi smo obaviješteni da kada je Sveti Duh sišao na Isusa, tu piše, i gle, znači Matej 3.16 kaže, i gle, otvorila su mu se nebesa. Tu je zapravo djelovanje Svetog Duha, naravno drugačije od bilo kojeg koje se ikada prije dogodilo. Sveti Duh je naravno djelovao u stvaranju svemira i u davanju života svemu živome. Sveti Duh je osposobio proroke da zapišu svoje poruke od Boga u korist njegovog naroda u kasnim dobima. No sada je taj isti Duh čudesno otkrio Isusu značenje tih stvari, u koje su čak prethodno i anđeli željeli zaviriti, odnosno htjeli su ih razumjeti. Sada ih je Isus mogao razumjeti. E vidite, u tome mi vidimo daljnje djelovanje Božjeg Duha u prenošenju njegovih misli ograničenim umovima oni koji žele doći pod njihov utjecaj u određeno vrijeme. Međutim, Bog ne prenosi svoje misli bilo kome. On to nije učinio sa Isusom. Isus je želio upoznati misli svog nebeskog Oca što se tiče njega. On je želio saznati volju svoga Oca da bi je mogao izvršavati. Isusov stav u tome je opisan u proročanstvu o njemu, i u tom proročanstvu Isus je predstavljen kako kaže, evo ako otvorite Psalam 40, 7. i 8. stih, dakle Psalam 40, 7. i 8. stih, u tom proročanstvu Isus je predstavljen kako kaže: evo dolazim, o meni je u svitku knjige zapisano. Uživam izvršiti volju tvoju, Bože moj, da zakon je tvoj u srcu mome. Svitak knjige na kojeg je ovdje ukazano jeste Stari zavjet, koji je sadržavao potpuni izraz Božje volje za njegovog ljubljenog sina, koji je dakle uživao vršiti očevu volju, volju svoga oca. On je želio da mu otac otkrije svoju volju i nebesa su mu se otvorila. To jest, Sveti Duh mu je otkrio značenje onoga što je prethodno bilo zapisano. Čak i prije toga
Isusov je savršeni um vjerovatno postao jako dobro upoznat sa starozavjetnim pismima i vjerovatno je da je on znao na pamet cijeli Stari Zavjet kao savršeni čovjek sa savršenim umom. On je to mogao, naravno. Znači, znao na pamet sve što je bilo napisano. No sada Sveti Duh njemu otkriva pravo značenje u vezi tog njegovog posebnog zadatka koji je ležao pred njim ovdje na zemlji i također mu otkriva i značenje Božjeg plana kao cjeline. Izvještaj naime navodi, ako se vratimo natrag tamo na Mateje, treće poglavlje, zapravo četvrto poglavlje, prvi redak nastavlja dalje. Jel? Naime, tu piše da je Isus bio, Mateje 4.1 kaže da ga je duh odveo u pustinju. Dakle, tamo je on ostao 40 dana. Zašto se to desilo? Jeste se kad pitali zašto se to desilo? Zašto je on otišao u pustinju nakon što su mu se nebesa otvorila, znači, i dobio je razumijevanje, jel? Značenja svega toga, jel? Što je u svitku knjige bilo zapisano o njemu, o njegovom zadatku. Dakle, čudesno otkrivenje istine koju je Sveti Duh, znači, razotkrio njemu, je bilo toliko... imalo je takvo na njega djelovanje, jel, toga je toliko naprosto, da kažemo, savladalo, jel, i bilo je toliko važno za njega da je on smatrao neophodnim izolirati se od drugih na neko vrijeme kako bi mogao imati jednu mirnoću, znači jednu neuznemirenu okolinu, da ga nikad ne uznemirava, kako bi mogao da se prilagodi, da kažemo tako, potopu svjetla istine, dakle, iz Starog Zavjeta, a koje je sada sve došlo u njegov um, i tako, znači, biti pripremljen da ispuni svoj sporazum kojeg je on napravio sa svojim ocem, a to je bilo, znači, da vrši njegovu volju. Kroz cijelu svoju službu, cijeli pravac Isusove službe, on je razotkrivao različita obilježja istine koja su mu bila otkrivena. Iako on sam nije još uvijek dakle, zapisivao svoja učenja, pod kasnim vodstvom Svetog Duha, njegove predivne riječi života, bile su zabilježene od strane drugih i tako su bile dostupne za uputu svem gospodinovom narodu tokom cijelog doba. Dakle, to što dakle, se je Isus suobličio tim mislima Božim koje su mu bile otkrivene kroz Sveti Duh, on je bio pripremljen biti velikim budućim kraljem zemlje i kroz poslušnost tim istim mislima Božim Isusovi sljedbenici su također pripremljeni biti povezani sa njim u budućem dijelu kraljevstva, tom slavnom dijelu blagoslivljanja svih naroda na zemlji. U Isusovim riječima i dijelima mi imamo dakle, otkriveno značenje duhom nadahnutih zapisa Starog Zavjeta. Dakle, time su nam još učinjene bližima svete misli Božje, da bi onda mogle imati svoj namijenjeni utjecaj u našim životima. Kada mi čitamo, vidite, u posebice Novom Zavjetu, Isusova učenja, mi onda možemo znati da nam ona otkrivaju volju Božju. Kada Isus kaže da bismo mi trebali ljubiti svoje neprijatelje, to znači
da njegov nebeski otac želi da mi ljubimo naše neprijatelje. Na kraju krajeva, dakle, nas se priprema biti Isusovim suradnicima u budućem blagoslivljanju svega čovječanstva. I veliki dio ljudske rase danas su neprijatelji Boga i njegovog naroda. Mi se moramo naučiti ljubiti te neprijatelje da bi onda bili ispravno pripremljeni da se bavimo sa njima u budućnosti i da ih blagoslivljamo. Ali vidite ovako, mi nemamo potpuno otkrivenu Božju volju kroz Isusova osobna učenja i primjer. Naime, on nije izrazio niti otkrio sve predivne istine koje su mu bile otkrivene kroz Sveti Duh. On je to i rekao svojim učenicima. Gledajte zajedno sa mnom, ajde otvorimo Ivan 16. poglavlje, 12. i 13. redak. Znači, Evanđelje po Ivanu, 16. poglavlje, 12. i 13. redak. Ivan 16, 12 i 13. I tu kaže, imam vam još mnogo toga reći, ali sad ne možete to nositi. Vidite. Ali kad dođe on, Duh istine, uvodit će vas u svu istinu. Vidite, umovi njegovih učenika tada nisu bili spremni da shvate sve čudesne istine koje su bile otkrivene Isusu. Mnogo toga što je on njima rekao, oni su nejasno razumijevali, nejasno shvaćali. I također mnoge od tih lekcija su također i zaboravili. U Ivanu 14.26, dakle Ivan 14.26, imamo Isusovo obećanje njegovim učenicima da će im on u ime svoga oca i u njegovo, to jest da će im otac u njegovo ime u stvari poslati Svetog Duha i da će, dakle, on biti njima predivni savjetnik ili utješitelj. I tu piše, znači, Ivan 14.26, znači, otac će ga, taj duh poslati u njegovo ime, u Isusovo ime, jel? I sad tu kaže da će ih on poučavati o svemu, duh, i veli podsjetiti vas na sve što sam vam govorio. Kako? Predivno obećanje. I vidite, ono znači da iako su postojale mnoge istine koje Isus nije, dakle, otkrio svojim učenicima, kasnije, kroz prosvjetljujuću moć Svetog Duha, te će istine im biti obznanjene. Ništa, znači, što je bilo potrebno da znaju, dakle, da bi, da kažemo, kompletiralo božansko otkrivenje kroz njihovu usmenu i službu pisanja, neće biti izostavljeno kada, znači, bude bilo ispunjeno to obećanje o, dakle, slanju Svetog Duha. I na pedesetnicu, znači na Pentekost, to obećanje se je ispunilo. Tog značajnog dana se dogodila, dakle, moćna demonstracija sile prema Djelima apostolskim, drugo poglavlje, 33. redak, znači Djela apostolska 2.33. Objašnjavajući to, Petar je rekao da je Isus primio od Oca obećanje Duha Svetoga i kaže, izlio je ovo što sada vidite i čujete. Sveti Duh bio je izliven. Vidite, ne postoji način da prevoditelji izokrenu ovu izjavu, pa da im izgleda kao da je Sveti Duh bio treća osoba u trojstvu bogova, ili da je treća osoba, kako neki vjeruju,
manifestacija jedne osobe, odnosno jednog Boga. Osoba ne može biti izlivena, ali sila može. I naravno, prvo je i bila ta sila, Sveti Duh istine, ta koja je došla na učenike koji su čekali na pedesetnicu. Dakle, iako su svi učenici koji su čekali u Jeruzalemu na dolazak Svetog Duha bili bogato blagoslovljeni kada je on bio izliven, jedino su apostoli, to ponavljamo, jedino su apostoli primili od njega, od Svetog Duha, kada je bio izliven, čudesno prosvjetljenje u svojim umovima. Naime, oni su bili posebno označeni, njih, dakle, 11. Kako? Činjenicom vidljive manifestacije duha u obliku ognjenih ili plamenih jezika, od kojih je svaki došao na svakoga od njih. Jel? Stoga pak kroz njihova usmena učenja i njihove poslanice je učinio viziju jasnom za preostale od Božjeg naroda kroz doba, tokom doba. Jel? Dakle, vidite, Bog ne otkriva čudesno i izravno svoju istinu svom narodu kao cjelini, premda on pomaže njima razumjeti istinu koja je, dakle, već bila čudesno otkrivena. Znači, sa službom apostola, duhom nadahnuta učenja Biblije bila su kompletirana. Obećavši, znači, izlijevanje Svetog Duha na svoje učenike, to smo tamo čitali u Ivanu 14:26, Isus je rekao da će on biti utješitelj njima. I kako se to pokazalo stvarno istinitim, kada Isus bio uzet od njih i razapet, učenici su bili žalosna srca, bilo je to za njih više od samogubitka prijatelja, daleko više od toga. Oni su naime bili prihvatili Isusa kao prorečenog Mesiju. Učenici su znali da je izraelski Bog obećao poslati Mesiju, dakle iz linije kralja Davida, i da taj veliki kralj treba uspostaviti kraljevstvo, vladavinu, koja će na koncu proširiti dakle svoj utjecaj i kontrolu širom svijeta. Oni su vjerovali da je Isus bio taj veliki kralj. I oni su vjerovali, jel, da će i oni u povezanosti sa njime učestvovati, jel, odnosno imati udjela u njegovom kraljevstvu. No sa Isusovom smrću ta nada se je raspršila. Jer, dakle, nije se ostvarilo to što su oni očekivali. Ja? I jedino, znači, do onda kada je Sveti Duh, znači, bio izliven, oni su tada tek shvatili da mesijansko kraljevstvo treba biti, naravno, daleko više učinkovitije i daleko slavnije od onoga o čemu su oni ikada uopće i sanjali. Također su razumjeli da je bilo neophodno da Isus umre kako bi mogao otkupiti svijet od smrti. Oni su također sada znali da kada je nebeski Otac podigao Isusa iz mrtvih, da ga je on visoko uzvisio na položaj koji je naprosto mi ne možemo zamisliti s našim ograničenim umovima. Naravno, oni su sada znali isto tako da ako i oni postanu suobličeni Isusovom karakteru, odnosno ako njihov karakter postane sličan Kristovom i ako budu bili vjerno položili svoje živote kao njegovi svjedoci, da će oni pak u Božje određeno vrijeme
dijeliti slavu njegovog kraljevstva i slavu njegovog uzvišenog položaja na prijestolju Božijem. Zaista, kako su predivno bili utješeni Svetim Duhom. Jel? Zaista je Sveti Duh pokazao pravim utješiteljem. Ako se vratimo natrag na Ivan, ali ovaj put otvorimo Ivan 16.13, znači Ivan 16.13, Isus je rekao da kada Sveti Duh istine dođe na učenike, da će im, on ovdje piše, navješćivati ono što dolazi. Kao primjer toga imamo propovjed, Petrovu propovjed kratko nakon Pentekosta ili Pedesetnice. Naime, ta propovijed bila je potaknuta čudom kojeg je Petar napravio kroz moć uskrsnulog Isusa. Bilo je to naime izlječenje čovjeka koji je bio hrom od svog rođenja. Petar je objasnio prema dijelima apostolskim treće poglavlje, hajde otvorimo malo stil apostolska treće poglavlje, 3.19-21, dijela apostolska 3.19-21, Isus je objasnio, znači da Isus treba doći ponovno i da kada se on vrati, da će onda biti prema 21. retku vremena obnove svega što je Bog navijestio od postanka svijeta na usta svih svojih svetih proroka. Naravno, sve dok Sveti Duh istine nije bio izliven na pedeseticu, Petar nije razumio tu veliku istinu o obnovi za izgubljeni svijet. Pentekostalno izlijevanje Svetog Duha je kompletiralo, zaokružilo čudesno otkrivenje božanske istine koja je bila data Isusu na Jordanu. Stoga, kroz njegova učenja i ona od apostola, uključujući Pavla, koji je kasnije postao jedan od nadahnutih apostola, otkrivenje božanske volje za sljedbenike gospodara bilo je zaokruženo, kompletirano i ono je sada sadržano u nadahnutoj riječi. Nikakvo daljnje čudesno otkrivenje nije potrebno. Pavao je naglasio to kada je napisao Timoteju, govoreći u 2. Timoteju, 3. poglavlje, 16. i 17. redak. Znači 2. Timoteju, 3. poglavlje, 16. i 17. redak. Kaže, svako je pismo od Boga nadahnuto i korisno za nauk, za ukor, za popravljanje, za upućivanje u pravednost, da čovjek Boži bude savršen, potpuno opremljen, zapazite šta piše, potpuno opremljen za svako dobro djelo. Dakle, sve je pismo od Boga nadahnuto. Sve pismo koje je od Boga nadahnuto je ono o kojemu mi govorimo kao o starom i novom zavjetu. Na to, taj se izraz odnosi na to, na stari i novi zavjet. Znači, u ta dva dijela Biblije, u Starom i Novom Zavjetu, je Bog zabilježio i otkrio svoje misli. One misli koje on, dakle, zamislio i isplanirao da će iskazivati silu ili moć nad životima i u životima onih koji tijekom sadašnjeg doba u božanskom planu su mu u potpunosti predani. I u toj predivnoj pripremi, čudesno omogućenoj, je očitovan način na koji moć Božja, Sveti Duh istine, djeluje u mislima i srcima onih koji se predaju njegovom utjecaju, ostvarujući tako
stvoriteljem veličanstveni zamisao u životima onih koji su bili pozvani biti su nasljednicima sa Isusom u njegovom kraljevstvu. Uz pisanu riječ, moć Božja također djeluje u korist njegove djece sadašnjeg doba kroz njegovu providonosnu brigu za njih. Te providnosti, kada ih se ispravno protumači, su uvijek u skladu sa Gospodinovim pisanim riječima i svaki sljedbenik gospodara Isusa raduje se u njima kada može vidjeti čudesan način na koji su Božja obećanja ispunjena u svakodnevnim iskustvima svoga života. Zaista, koliko bi zahvalan svaki sljedbenik gospodara Isusa trebao biti da shvaća da vidite ta ista moć Božja koja je stvorila sve oko nas, dakle da ona, vidite, radi u nama i radi na nama, pripremajući nas da živimo i vladamo sa Kristom 1000 godina u svrhu obnove ljudske rase, vraćanja ljudske rase iz grijeha i smrti u pravednost i vječni život. Hvala vam svima na pažnji.